U zgradi iz 30. godina u samom centru Zagreba zadatak nam je od sobe koja do sada nije imala nikakvu posebnu namjenu napraviti radnu sobu za bračni par u kojoj povremeno mogu spavati i gosti. Ovo je prostor u koji trebamo smjestiti radno-gostinsku sobu. Zidovi su obnovljeni, zamijenjeni su prozori, a nakon što se postavi podna obloga, možemo krenuti s izmjerom za namještaj po mjeri. Radni dio ćemo zbog praktičnih razloga smjestiti uz prozor, dok će u drugom dijelu prostorije biti komadni namještaj. Budući da će soba imati dvije funkcije, ideja nam je vizualno ih odvojiti TV jedinicom. Soba ima 10 kvadrata i ulaz s dvije strane. Na zid ispod prozora smjestit ćemo 2 radna mjesta. Na zid na ulazu sofu na razvlačenje, a u sredini TV jedinicu. Nakon što su klijenti odobrili tlocrtno rješenje, vrijeme je za izradu 3D vizualizacije. Osnovne zahtjeve klijenta smo već ispunili u samom tlocrtu, a sada ćemo definirati i dizajn. Budući da je jedna od namjena gostinska soba, sofa je multifunkcionalna i prema potrebi se može pretvoriti u krevet. Klijenti su odobrili idejno rješenje, pa je vrijeme i za definiranje i naručivanje svih potrebnih materijala. Klijenti su nam dali otvorene ruke. Budući da sobom dominira dekor drva, odlučili smo se za fronte od Perfect Sense-a koje ćemo koristiti na ormarima, dok ćemo radni stol izraditi od oplemenjene iverice. Sav materijal je na lokaciji, pa su stolari već počeli s montažom. Čim stolari završe, na nama je da prostor dekoriramo kako bi bio spreman za nove vlasnike. S obzirom na stil gradnje, chevron parket i to u svjetloj nijansi, najbolji je izbor, a klasiku prostora naglasili smo i bogatim stropnim štukaturama. Eleganciju sobe istaknuli smo i prekidačima i utičnicama u crnoj boji, koja naglašava suvremenost uređenja. Soba je uskoro gotova i još nam dolazi električar postaviti televizor i nedostaju dekoracije. Svi zahtjevi klijenata su ispunjeni. Dobrim tlocrtnim rješenjem prostor je u potpunosti iskorišten, a mislim da ćete se složiti da estetski dojam ni najmanje ne zaostaje. Boje koje dominiraju su neutralne, ali zbog različitih tekstura i materijala sve skupa je jako dinamično. Dekor drva i tekstura tkanine na sofi unijeli su toplinu, a metal suvremenost. Sigurna sam da će u ovoj sobi uživati i vlasnici dok rade, ali i njihovi gosti. U radnoj sobi smo izradili po mjeri, osim pisaćeg stola, polica, onih najbitnijih elemenata, isto tako i oblogu zida koja se spaja, povezuje sa ormarima koje možemo koristiti za pospremanje stvari. Obloga zida i ormari su izrađeni sa jednim jako lijepim drvnim dekorom, daju jedan dojam topline, sivom bež dekoru koji je korišten kod pisaćeg stola, a opet imamo spoj lijepog dojma i funkcionalnosti.